Dobro jutro, narode. Evo, nije me bilo par dana. Bio sam u Slavoniji, malo u Slavonskom Brodu, malo sam prijatelja neka posjetio po Slavoniji. Imali smo jedan predmet pred Trgovačkim sudom u Osijeku, odnosno dva su predmeta bila. Trgovački sud u Osijeku, u Slavonskom Brodu, slavna služba. Imali smo prvo Erste Strajer banku. Bile su ovi iz Metelka i partneri koji zastupaju banku. Naime, riječ je o Erste banci. Tvrdimo da Euribor nije poznata stvar, pogotovo nije bila od 2005. Opće poznata činjenica kad je ugovor sklapan, jer je tek Zakon o provedbi uredbe stupio na snagu 5. srpnja 2018. Dakle, banke su koristile pojam Euribor, dok uopće nije postao u našem sustavu način kako se to može koristiti. Oni silom hoće prekinuti postupak, odgoditi ovo ono, no međutim, dostavili smo neke podatke. Naime, oni kažu bilo je objavljeno na stranicama Reuters. Ok, ali ako je jučer bilo na Dnevniku, onda je to stvar dokazivanja, pa dokažite. Dakle, nema tu nešto posebno što oni sa uspjehom mogu napraviti. Zakazano je novo ročište 1.10. Tada ćemo biti saslušani svjedoci. Mi ćemo dostaviti ugovore sve koje imamo sa Erste leasingom, pa s tim u vezi ste nam svi dobro došli. I to je u principu, mislim da imaju srednji tečaj po odluci banke, kako se određuje srednji tečaj. Nema naznaka, ista stvar, kako se zove Euribor i tako da. Ovo je ono što je bitno, ovo je firma koja je u stečaju i mi kao stečajni vjerovnik nastojimo obogatiti stečajnu masu. Dakle, slično je sa Inkop stečajem i još nekim firmama koje radimo, tako da tu će biti vrlo interesantno. Ono što sljedeće istog dana je bilo je i saslušanjem članice uprave, ista priča, dakle opet firma u stečaju. Imamo leasing koji je bio isplaćen do kraja. Međutim, tu nismo vidjeli, bila je promjenjiva naknada, financijski leasing. Nije bilo općenito, opće kako se određuje leasing naknada promjenjiva, dakle ništa je to bilo u ugovoru, nije u općim uvjetima. I ovo je ovo je odlična stvar. Na upit, da li bi uvjet za zaključenje ugovora da se moraju prihvatiti opći uvjeti, odgovara da su opći uvjeti poslovni kao dio ugovora, djelatnik pregovara koji pregovara opće i uvjeti. A da na klijentu je izbor hoće li ih pročitati i prihvatiti ili ne. Klijent koji ne prihvati opće uvjete ne može biti stranka ugovora sa leasing društvom. To je odlična stvar koju smo uspjeli ishoditi od gospođe tada. Nastavit će se dalje svjedočenje u Zagrebu. Čekamo posljedice. Eto, izvještavat ću vas tako. Malo sam u gužvi bio proteklih dana, bio mi je rođendan, pa družio se sa ljudima i znate kak je. Moram i ja slaviti rođendan. Ajde, svima dobro. Bok.